Bok, ja sam Nikola. Danas ću vam u suradnji sa Gruntek timom pokazati kako pripremiti tlo za uzgoj povrća i kako doći do ovoga. Ali krenimo redom. Uzgoj povrća ovisi o brojnim ekološkim čimbenicima, kao što su tlo, voda, toplina i svjetlost. A isto tako i o biološkim čimbenicima, sadni materijal, mikro i makrofauna. Oni sveukupno mogu pozitivno ili negativno utjecati na rast, razvoj, a i prinos, samu nutritivnu vrijednost biljaka. Plodnost tla ovisi o fizikalnim svojstvima, teksturi, strukturi i poroznosti. Teksturu određuje udio pijeska, gline i praha u tlu, a strukturu njihov međusobni raspored. Pa su tako za uzgoj povrća najprikladnija lakše do srednje teška tla dobre poroznosti. Teška glinena tla su sklona zbijanju, lošeg vodozračnog odnosa i ne preporuča se za uzgoj korijenastog i gomoljastog povrća. Pjeskovita tla su drenirana, odsjedita, nestabilne strukture i podložna su eroziji i ispiranju hranjiva. Poroznost, odnosno mikro i makropore, utječu na ishranu bilja i vodozračne odnose. Ukoliko ih je premalo, može lako doći do zasićenja ukoliko recimo imamo veliku količinu vode u jednom trenutku. Odnosno, desit će se da je malo kisika unutar tla, što naravno negativno utječe na rast i razvoj biljaka, ali i mikroorganizama. Za poboljšavanje fizikalnih svojstava tla potrebna je redovna obrada i unošenje, na primjer, kondicionera tla kao što je zeolit, perlit, treset ili najbolje organske tvari putem zrelog stajskog gnoja, komposta kojeg možemo čak i sami proizvoditi, ali i biljnih ostataka. Prva faza je maknuti sav korov. Po definiciji, korov je sve ono što nije zapravo cilj uzgoja. To jesu najvećim dijelom trave, ali isto tako, ako uzgajamo recimo rajčicu, a unutra se nađe paradajz, čestitamo, imate korov. Ako uzgajamo recimo rajčicu, a unutra se nađe paradajz, čestitamo, imate korov. Za to ćemo koristiti strugač. S njim ćemo zapravo samo ostrugati travu. Dakle, ono što je cilj ovog zahvata je mehanički samo maknuti površinski dio korova. Jer ukoliko se to ne napravi, imat ćete džunglu za manje od mjesec dana. Nakon što ste izbacili toksine, stres lopatanjem, dobro se uznojili, dobit ćete ovako lijepu i rahlo tlo. To je sad idealno za sadnju.